Pa sad je nešto jasnije, ali nije još uvijek do kraja jasno, zato što još uvijek nismo uspjeli izračunati, jer nam fale podaci koje smo tražili od porezne uprave, točno koliko će ovom poreznom reformom izgubiti grad Zagreb svojih prihoda. Gruba, ajmo ovako, znači prirez je sad bio 133 milijuna eura, otprilike oko milijardu kuna. Ukidanje prireza smanjuje se prihodi grada Zagreba za milijardu kuna. Međutim, to je jedna osnova kako se smanjuju ti prihodi. Druga osnova je da se smanjuju prihodi grada Zagreba po osnovi toga da se povećava osobni odbitak, odnosno smanjuje se porezna osnovica. Tu je gruba računica koju sad imamo oko 40 milijuna eura godišnje. Međutim, da bi mogli dati preciznu računicu, nam trebaju podaci koji su, jer je vrlo kompleksna računica, trebaju nam podaci precizni od porezne uprave. I zatražili smo ih jučer i kad ih dobijemo moćemo dati točne podatke. Treća osnova, o kojoj do sada nije bilo riječ u javnosti, po kojoj će nam se isto tako nešto smanjiti prihodi, i isto u ovom trenutku ne možemo reći koliko, je i to što se povećala granica za to kada stupa veća stopa na snagu što se tiče plaćanja poreza na dohodak. Znači, ona se, ta granica je bila, čini mi, 47 tisuća eura, povećala se na oko 50 tisuća eura, što znači da i tu će se smanjiti zapravo prihodi od poreza na dohodak kako u Zagrebu, tako i drugim gradovima, a reći ću posebno o Zagrebu, jer je sam ministar financija rekao da kad gledamo one koje plaćaju najveću stopu od 30% do sada poreza na dohodak, najviše njih živi u gradu Zagrebu, više od polovice. Tako da u tom smislu i po toj osnovi ćemo izgubiti dio prihoda. Ono što mogu odmah sada najaviti, kao prvo moram se ipak vratiti malo unazad. Grad Zagreb, i molim vas da to objavite jer je to užasno bitna informacija, grad Zagreb je jedini grad u Hrvatskoj koji ima obavezu 5 godina raditi suficit u proračunu. Znači, ne samo prošle godine, nego i sljedeće 4 godine imamo obavezu raditi suficit. Znači, naši prihodi moraju biti veći od naših troškova. 5 godina za redom. Nema ni jedan grad u Hrvatskoj koji ima takvu obavezu. Zašto imamo takvu obavezu? Zato što je prethodna vlast napravila ilegalni deficit koji je akumulirala 5 godina. I ta vlast, a taj dug se ne može refinancirati kroz banke, jer je ilegalni deficit. Jedinice lokalne samouprave, za razliku od države, ne smiju planirati niti ostvariti deficit. Prošla vlast ga je ostvarila 5 godina za redom i akumulirala tako 1.400.000.000 kuna deficita. Tadašnja vlast, prije svog odlaska, je u skupštini većina HDZ i Milan 265 izračunala da je moguće da se taj deficit pokrije tako da se po 300 milijuna kuna u 5 godina planira otprilike suficit. Da je to ono što bi grad Zagreb po njima mogao izdržati, a da dođe na nulu. E sad, zašto je bitno vratiti taj deficit, odnosno neutralizirati ga? Zato što zbog tog deficita je grad Zagreb bio jedini u Hrvatskoj koji je imao 6 mjeseci kašnjenja u plaćanju. Znači, mi kad smo preuzeli upravljanje gradom, kašnja u plaćanju privatnim firmama, kao što su primjerice građevinske tvrtke, ili gradskim ustanovama, kao što su dječji vrtići, su bili čak 6 mjeseci, što isto tako nezakonito. Ali to je bilo stanje. Dobro, hoćete nam da biti primorani porez na dohodak i jesu li poskupljenja jedna od opcija? 2 stvari. Nama će, mi da stavimo stopu poreza na dohodak, kako je sada prezentirano, na maksimum, a maksimum je definiran tako da točno u promil ide onoliko koliko nam je prirez bio koji se doda na porez, mi tako samo kompenziramo dio prihoda koji ćemo izgubiti u ovom poreznoj reformi. Najveći dio, ali rekao sam već i da zbog osnovice, smanjenja porezne osnovice ćemo izgubiti dio prihoda. I mi ćemo to zasigurno učiniti. Znači, mi ćemo definitivno, i razgovarao sam sa koalicijskim partnerima ovih 24 sata, grad Zagreb će, ukoliko ostane ovakav prijedlog zakona, odnosno više zakona, mi ćemo morati dići stopu poreza na dohodak na maksimum
i za ovu nižu stopu i za ovu veću stopu, onako kako je to i vlada predvidjela. Ono što i smatramo, kao prvo, da je to nužno zbog ovog ilegalnog deficita koji nam je ostavljen u nasljeđe, a koji moramo vratiti u sljedećih 5 godina. A smatramo, s druge strane, da je to i socijalno pravednije nego da taj manjak prihoda kompenziramo kroz povećanje cijena. Jer povećanje cijena, kad recimo poskupite kartu tramvaja, ona je jednako za sve poskupila. A ovaj porez na dohodak i prirez do sada plaća samo 30% Zagrepčana koji su zaposleni. 70% Zagrepčana sa manjim plaćama uopće ne plaća porez na dohodak, niti prirez, niti će ga plaćati nakon ovaj porezne reforme. Znači, 30% onih sa najvećim plaćama smatramo da je socijalno pravednije da onda tako nadomjestimo upravo ovaj prirez koji će nam se ovom reformom oduzeti.